Pa ja sam normalno, mene uvijek ispadne red da moram govoriti u ime svih mojih prijatelja, kolega i partnera. Želim se kratko zahvaliti svima vama, svim djelatnicima, svim mojim suosnivačima, mojoj dragoj obitelji, mom suprugu, moje djeci, moje svekrvi, što me nisu imali ovih zadnjih 9 mjeseci. Hvala im od srca. Hvala mojoj Gogi, mojoj Mirjani, mojoj Nadi, mojoj Milici, svim drugim partnerima, muškim i ženskim. Tjerala sam ih, ali sam ih istjerala. Jedno veliko hvala, najveće hvala, to je našem direktoru firme, Željku Škiljanu. Bog ti dao zdravlje, Željka. Ti si nas doveo do ovdje. Želim se ime svih nas zahvaliti tebi, tvojoj velikoj srčanosti, tvojoj snazi. Pravi si čovjek, hvala još jednom.